Dobar dan svima. Još jedan ad forum. Anica Ranjov, profesor za povijest umjetnosti i filozofije i isto tako profesor na muzičkoj školi. Branko Gulin, koji je nedavno imao izložbu, inače je kao umjetnik je ovdje prisutan. I treći naš učesnik u tom art forumu je Čerin Krasniči. Inače, ja sam ga predstavio u našem ovom najavi kao iscjelitelja, pošto to znamo njemu. I čovjek je koji je najbliže nekakvom šamanizmu današnjice. Ne mogu tvrditi ništa, ali poznao sam ga prije par godina i čini mi se da je dobro došao kao predstavnik nekog predreligijskog načina gledanja na stvarnost, što je meni interesantno inače bilo, pa onda sam htio da je on učestvuje danas u ovom art forumu. Tako da bi sada momentalno dao riječ Branku. Hvala i drago mi je da si me pozvao na ovaj forum, da možemo malo razjasniti nekakve odnose između prapovijesnog i povijesnog i suvremenog, tako da to je nekako potrebno zbog toga da imamo toliko informacija i toliko znanja i oko nas, tako da više se teško i snalazimo u svom tome. Mene je od uvijek zanimalo, normalno kad sam počeo učiti to, taj povijesni dio ljudske povijesti. I u njoj sam našao puno elemenata koji su se u suvremeno vrijeme izgubili. Međutim, ja sam tragao za tom poveznicom, upravo to što si rekao. Šta je ostalo u nama od toga što je bilo prije i o čemu imamo informacije da je postojalo i još uvijek u tim malim zajednicama koje još su preživjele taj atak civilizacije pod navodnicima. Šta je to što možemo prepoznati kao svoje u tome? Tako da od toku svog školovanja razne stvari su me zanimale, naročito antropologija, filozofija i te razne kulture i to. Znači, nakon te akumulacije se dogodilo to da, evo sada, znači u pozno doba, mi se to nekako sintetiziralo u glavi i povezalo, pošto nisam to na taj način doživljavao prije. Znači, ja bih samo htio tu sintezu iznijeti ovdje, pa da iz nje idemo dalje, ne? Recimo, ja sam u tom katalogu na izložbi sam predočio jednu šemu koja je jako neobičajna i povezuje toliko tih globalnih spoznaja o civilizaciji i to, ali toliko sintetizirano da bi na kraju završila sa prepoznavanjem umjetnika kao slijednika šamana. Znači, taj veliki skok od prapovijesti i šamanske prakse u umjetničku praksu, kako se to reflektiralo. Meni je bilo jako potrebno da osvijestim tu vezu, ali globalno, znači ne u ovom smislu globalizma što je danas, nego da cijelo to znanje sintetiziram i da vidim otkuda to takvo razmišljanje kod mene. Ne? I na kraju napravio sam tih mentalnih mapa jedno 20 i na kraju mi se sve to pročistilo u jednoj mapi u kojoj sam shvatio da
jednu elementarnu stvar što svi znamo, da ljudsko biće je duhovno biće i materijalno biće. Znači, ima tu sintezu, ali i podvojenost. I onda sam to dalje išao vidjeti, znači da postoji nekakav duhovni svijet i postoji materijalni svijet. Znači, to je ta neko analitičko razmišljanje, dedukcija nekakva. I onda sam htio vidjeti, pa gdje je to umjetnost? Šta? Koja je uloga umjetnosti? I onda mi se pojavila slika, znači dva kruga koji se sjeku. Ne? I taj isječak koji zadire i u duhovno i u materijalno je po meni označio tu sferu umjetnosti. Ne? E sada, dobro, to je recimo moj bio zaključak da ta sfera umjetnosti je u stvari materializirana duhovnost. Tako da sam u sljedećem koraku sam htio vidjeti koje su to razdoblja povijesna, vremenska, u kojima se to moglo razviti na taj način. Tako da sam išao, recimo, po mojim saznanjima, negdje 120 tisuća godina prije nove ere su počeli prvi koraci čovjeka da se izražava i da proizvodi nekakve predmete koje nisu upotrebne vrijednosti, znači koje nemaju u sebi ono što bi ti mogao za svoju egzistenciju koristiti. Onda to razdoblje je bilo to paleolitik, mezolitik, neolitik, negdje do 3000 godina prije nove ere, znači to razdoblje je bilo jako veliko razdoblje u kojemu je čovjek se počeo izražavati i vidilo se da on tu duhovnu sferu počinje biti svjestan te duhovne sfere i da želi izraziti taj odnos između duhovnosti i materijalnosti. Znači, sada bi samo prišao do suvremenog umjetnika, gdje se kod njega to pojavlja. Znači, šamani, oni su imali tu isceliteljsku ulogu i to fizički, znači kao materijalno, znači oni bi isciljivali i tako dalje, ali imali su ulogu isto tako osvještavanja zajednice u tom duhovnom smislu i prikazivanja da postoji ta druga realnost koja je isto tako bitno, ne? Kod suvremenih umjetnika, budući da su individualizirani, to se sve skoncentriralo u individualnu kreativnu snagu. I ta kreativnost individue ima po meni tu šamansku snagu, ako se ta kreativnost razvije do tih razmjera da može utjecati van njegovih potreba. I recimo, ja jako poštujem amaterizam i tako dalje, jer to su metode samoiscjeljivanja, ne? Ali to samoiscjeljivanje je samo sebi dovoljno i ne izlazi iz tih okvira. Ali ako stvaralaštvo izlazi iz tih okvira i zahvaća nekakvu univerzalniju stvarnost i to, onda to postaje u smislu mogu povezati sa tim šamanskim ulogama. Znači, suvremeni umjetnik ako uspije u svojem kreativnom radu osvještavati zajednicu i pojedinca, u smislu da ukazuje na određene moralne i tako dalje, nepravilnosti i to putem emocije, znači da on vrši jednu šamansku i cjeliteljsku ulogom, ima takvu ulogu, ne. Dobro, sam, čujem, malo sam se raspricao. Ja bi u svakom slučaju htio čuti naše vjestekuće, našu vjestekuće. Dakle, puno toga smo čuli, ne znam, težak mi je ovaj mikrofon nekako, ne znam gdje bi ga stavila.
Ma ne da mi je težak fizički, nego čudno se čujem, ne. Nema veze. Pa gledaj, teška priča zapravo, čini mi se. Puno toga smo otvorili. Branko je puno toga otvorio, Majo je puno toga otvorio i skoro da ne znam odakle bi počela, ali evo, onako školski, evo sad ćemo onako kao da smo u školi. Pa kao, znači, prva priča je bila, prva neka razlika je bila kao materijalno-duhovno. E sad, što bi to zapravo značilo? Možemo reći da je materijalno ono što je od materije, ono što je tvarno, ono što ja mogu opipati. Znači, to je materijalno. Ali što je duhovno? E, tu smo sad malo u problemu. Što je duhovno? Znači, da li se tu, kada pričamo o duhovnome, misli o nečemu što je iznad ovog svijeta ili izvan ovog svijeta ili već kako i omogućuje ovaj svijet kao takav, kao nekakav bitak, ili ga možemo nazvati kao Bog ili kao sila stvaranja ili kao, ne znam, ni sama neka energija, ili već, ili to duhovno, ili je duhovno ono što kažemo kada se ljudi kažu ja se bavim duhovnim stvarima, na primjer književnošću ili glazbom. I to je duhovno. Znači, sviranje je duhovno, duhovno je čitanje knjiga, duhovno je slikanje. I sad, što je sad tu to duhovno? Da li ono što je kao veće od nas samih, što je, ne znam, stvaranje samo, ili ja kao čovjek koji to činim? Onda imamo tu još jednu stvar koju bih htjela reći o tom duhovnom ili o razlikovanju kada kažemo materijalno i duhovno. Sad da se makne, mogu reći materijalno i nematerijalno. Onda što bi bilo nematerijalno? To je pitanje, jel nematerijalno duhovno? Jer nematerijalno, ako malo razmislite, su moji osjećaji su nematerijalni, isto tako, ja sad nešto osjećam. Moja sjetila su nematerijalna, ono, čujem nešto, zvukovi su nematerijalni, boje koje vidim, moj doživljaj je nematerijalan, ali s druge strane imamo pojam, znači sam pojam po sebi, ideja koju ja imam u glavi, dok sada sve ovo iznosim i pričam, je isto nematerijalno. Znači sam pojam je nematerijalan. E sad ću ići još malo dalje, pa onda mogu reći da je taj pojam nematerijalan, ali je on racionalan. To jest opet u nekakvim okvirima, on je racionalan, a s druge strane imamo ovo nešto što je neracionalno ili iracionalno, uzmimo, osjećaj su iracionalni, ja nešto osjećam ili reagiram i tako dalje. E sad, da se vratim opet, i gdje je to duhovno? Mislim, mene to zanima, ne? To je ono što dosta često, ne znam, baš razmišljam, jer mislim često da mi, pogotovo danas, ono, ljudi 21. stoljeća, volimo, a i vjerojatno su tako i nekada ljudi smatrali, da je duhovno sve ono što si ne možemo objasniti, kao. I onda da se vratim u onaj prvu priču koju je Branko pričao, znači o tim prapovijesnim vjerovanjima, zapravo o kamenom dobu, ne metalnom, u metalnom već nastaju civilizacije, znači, nego kameno, znači imamo paleolit, mezolit, neolit, i u paleolitu imamo animistička vjerovanja, to je ono animizam. Oni vjeruju da sve što nas okružuje, barem tako kažu, oni pametni neki znanstvenici, sve što nas okružuje ima dušu. I sad oni žele uhvatiti tu dušu, pa, ne znam, slikaju životinje na zidovima spilja, ne bi li kao bili uspješni u lovu, ne bi li se približili toj životinji, jer oni ovise o njoj, oni moraju jesti. Međutim, ono što je zanimljivo, rade i one kipiće Venera, jel tako, one male, koje im simboliziraju plodnost, jer njihova cijeli život se vrti upravo o plodnosti, jer što je priroda plodnija, to će i oni više imati ovoga hrane i tako dalje. I ono što je treće meni zanimljivo, ne slikaju nikada i ne predstavljaju čovjeka na tim slikama, samo životinje. Čovjek im nije bitan. Znači, i oni zapravo se uzdaju u te energije, u energije nekako. I onda kad se razvijaju civilizacije, onda, u stvari prije tih kao civilizacija, imamo taj duh vjetra, duh mora, duh ne znam čega, ljubavi, duh ovoga onoga. I onda se razvijaju mitologije i ti duhovi i energije dobivaju svako svoje božanstvo. Pa imamo boga mora, boga vjetra, boga. I te kasnije dolaze ono monoteističke. I sad opet, da se vratim, opet je to pitanje što je sad to duhovno. Mislim, to je meni vrlo interesantno. Jer mi ono, živimo u materijalnom svijetu i vidimo cijelo vrijeme tu materiju, osjećamo to nešto drugo, ali to drugo ne možemo definirati. Mislim, gdje je ta poveznica?
Je li onda, da se ono, postoji ona priča, da li je to nešto duhovno izvan ovog svijeta ili ono što omogućuje ovaj svijet da postoji? To će me možda Majo razumjeti, jer to je ona priča Kantova, kao da li je transcendentalno ili transcendentno, ne? Kao, mislim, da li ja omogućujem taj svijet cijeli? Znači, jer zapravo, ako malo bolje razmislite, cijeli svijet je u nama u glavi. E sad, je li to istina što je meni u glavi? Ja nemam pojma. Ne znam ko bi mi to mogao potvrditi. Mogu imati možda halucinacije, mogu ovo, mogu ono, ali da li je to istina? Pa da ne idem sad šta je istina. Mislim, vrlo je komplicirano to. Ali ono što je činjenica je da mi ljudi od uvijek želimo nekako prekoračiti granice ovog materijalnog svijeta i ono shvatiti svrhu, smisao, bit, pa onda valjda pričati o tim energijama. E sad, tu ide i puno onoga što zovemo vjerovanja, kao vjerovanja, jer ja ako nešto vjerujem, onda to meni jest, ali onom drugom koji to ne vjeruje, njemu to nije. Mislim, jednostavno mu nije. E sad, šta ćemo tu? Dakle, evo, tu sam ja sad malo kao možda teorijski objasnila svu problematiku koju zapravo imamo, a onda bih prepustila riječ našem šamanu, koji će sada to sa neke druge strane možda objasniti. Jedino što bi naglasio, upravo kad si objašnjavala da oni rade predmete koje označavaju neka more, vodu i tako dalje, energiju, ovdje imamo tri skulpture. Ja bih htio da naš šamana proba odreagirati i objasniti kako on doživljava na taj neki, ajmo reći, energetski način te tri skulpture. Pa ja bi u svakom pogledu, znači tri ih je. Meni u glavi tih nekih pet, pa onda treba biti još dvije, ali još dvije možemo biti mi. Može biti ovaj svijet oko nas i možemo ta peta biti mi. Naprimjer. A da? A dobro, budem ih vidio. Čemo ih mi tvoje? Nisi znao da su bile peti. Ne, ne. I koje su ove druge? Ima duh vjetra i... Ima duh vjetra i... Duh vatra. Će se ona sad doma preseli kad se mi tu zabavimo? Pa ne, ja bi u svakom pogledu to htio kao nešto potpuno, pa onda se mogu skupa s vama poslužiti trenutkom, čime god, glasovima, instrumentima, vjetrom, pa napravimo još te dvije. Znači, jedna smo već mi svi, a tu drugu ćemo mi proizvesti, kako kaže kolegica, sa zvukom, jel? Ne znam, ako ste za, ako niste za, super nam je sjediti ovako. Može. Hvala što ste sudjelovali u tom petom elementu. Da, sad ga imamo. Međutim, ja kad sam se bavio tom temom šamana i crvenih umjetnika i tako dalje, upao sam u neke potrebe da sam iskusim taj položaj šamana, ne? Tako da sa Pinom Ivančićem do 2000-te mi smo zajedno radili te performanse koji su se ticali svega toga. Ali to su bile u stvari moja nastojanja da proživim
taj nekakav šamanski položaj, znači odvajanja od, kako bi rekao, tog materijalnog života, ići malo u to duhovno i putem raznoraznih izvedbi doživjeti to. I to je bio moj taj dio u performansu što sam radio. Tako da danas to se odražava u tom smislu da sam u stvari spoznao da imam recimo taj nekakvu šamansku crtu u sebi, ali putem umjetnosti. Tako da cjelokupna moja umjetnost je u biti, u ovom dijelu sam pokušao nešto objasniti, ali u biti je pretakanje tog duhovnog u materijalno. Znači, ono što je nama neuhvatljivo, što je duhovno, što mislimo da ne možemo razumjeti, ja pokušavam kreativno izraziti. I tako su nastale, recimo, kad sam proučavao taj ritual zmije, koji je jedan od najproučenijih antropoloških rituala Hopi Indijanaca, ja sam između ostalog došao i to, do te informacije i znanja da je njihov svjetonazor povezan sa tim produhovljenjem svega što da se okružuje, cijelog svijeta, mislim, cijele prirode i toga. I znači, iz tog razumijevanja se kod mene pojavila ta potreba da u jednom segmentu odrazim takvo razmišljanje o prirodi da je prožeta duhovnošću. I iz tog momenta je nastala jedan mali ciklus skulptura koji se zove Duhovi prirode. I onda sam te duhove nastojao materializirati i to je taj rezultat ovo što vidite. U desno, ovo je duh šume koji nekako asocira na neku pticu, ali to nije bilo moja namjera. Onda ovaj drugi je duh vode i treći je duh zemlje. Tako da, faktički, ne znam otkud mi to dolazi, znači, zašto sam došao do takve forme i to. U svakom slučaju, najprije mi dođe u glavu nekakav crtež, neke siluete vidim i tako dalje. I onda to idem razrađivati dalje i onda materializiram u jednom stalnom, mislim, relativno stabilnom materijalu i to u stvari ispada obliku u prostoru, ne? Dakle, slobodno izraženo, ali ima tu asocijativni moment koji ne znam koliko sam pogodio, koliko nisam, ali mene je zadovoljio u tom smislu da sam izmaterializirao nešto što je sasvim nematerijalno. Znači, mene uvijek umjetnosti fascinira ta veza duhovnog i materijalnog. Moram se vratiti tamo na tebe i na tebe isto. Sad si rekao kako se materijalno i duhovno. Ja smatram da se i duh može držati u ruci. Tako da materijalno je samo ono što je, recimo, sad tu neka industrija radila, pa ti ne možeš tu osjetiti ko je to i učinio. Ali da je taj neko htio pustiti svoj trag u njoj, u ovoj čaši pričam sada, on je mogao pustiti trag i miris i ton možeš čuti iz čaše. Da je htio, kažem. Sad to je opet ovdašnje vrijeme i turbulencija života čovjeka, jer tako, zamazano mu je, pa je materijalno. Ne, to je sve isto u stvari. Samo što je nešto nama vidljivo, odnosno većini vidljivo, dok drugi vide i taj duh ljudi vide. Tako da, kako ćeš vidjeti nešto čega nema? Ne. Da, osim ako ne haluciniramo, ne? Ne znam, da. Što znači da je materija i duh jedno te isto, samo danas nam govore da je to odvojeno. Ne, to je isto. Jer da bi bila materija, mora duh dovesti tu materiju. Tako je. Nema ništa u materiju. Sad je tu. Mora neki duh, neka tvorevina ili netko
mora nešto učiniti da bi to postalo, jel? Materija. Ne znam. Pa dobro, ja smatram. Ne moram ja biti pravo, ne. Da, da, ne, ja... Razumijem što kaže, postoji ta ono, mislim sad da ja ne pričam kao teorija pa nešto valjda jako pametujem, ali ono, možemo reći da je sve iz jednoga, ili da je dualizam, ili da ima više segmenata i tako dalje. I doista onaj ko tako misli, to je njemu tako. I ja shvaćam da ono, postoji ta želja u čovjeku kao da sve ovo ima smisao i početak i kraj, jer mi uvijek vidimo početak i kraj i sve to jedno i neodvojivo i tako dalje. Mislim, ali možda i nije. Mislim, ja hoću reći da stvarno nemam pojma. Ono, baš znam da nemam pojma i voljela bi, da, znam da ništa ne znam, ono što bi rekli. I stvarno bi voljela da je sve to kao jedinstvo, jer kad sam rekla materija, mislim opet, ok, nešto što je tvar, mi znamo da je ovo opet od atoma, pa i tu nema tvari, ono, i to je prazno, mislim, vrlo jasno, to ne postoji, ni ja ne postojim. Ili možemo reći da postojim u vječnosti, ili postojim samo od kad sam se rodila, piše u rodnom listu, do smrtovnice, nemam pojma, ne? Ja bih voljela da postoje mi prije i poslije, ali stvarno ne znam, ne znam. Evo, ono što činjenično mogu reći je da ne znam. Samo to sam htjela dodati. Evo, Maja je htjela nešto. Jer interesantan je sam proces, recimo, umjetničkog rada, ne? Ti ako uzimaš oko slikarstva, ne? Ti uzimaš ono što zovemo mrtva materija, pigmente i ono što ih veže, ne? I zapravo, po kojoj logici ono što ne postoji, ne se stvori od toga, ne znam, nekako primjer, nekako sliku i tako dalje. Znači, ono što je Branko rekao, spušta se nešto, neko duhovno, se spusti u taj materijalni aspekt. To ja isto smatram da je tako i taj proces je ono što nas slikare je zanimao i to smo radili. Od mrtve materije stvarati novo život. Da, ali postoje, mislim sad da ne bude ja neka kontra, ali zapravo to je i smisao ovog foruma, ali tako? Htjela sam reći da postoje i druge vrste umjetnosti, pardon što sam te uzela pa ćemo riječ. Dakle, postoji glazba koja je ono, totalno nematerijalna, znači što stvara jedan glazbenik? Dakle, ton, zvuk je, ja ga ne mogu uloviti. I da, vibracija, ne. I sad je vrlo zanimljivo, postoji, ne znam, klasična glazba ili jazz glazba ili ne znam, ova ili ona, i onda ideš u neku drugu civilizaciju, tamo je sasvim drugčija glazba, ono, tebi je to čudno, znači, stvaranje od vibracija, samo sam to htjela reći. I zanimljivo je što se te vibracije, ok, možemo ih, evo vibracija, ne. Možemo neke vibracije kao složiti, neke su nam možda neuhvatljive, a o nekima ne možemo možda ništa reći, nego se ih samo možemo osjetiti. To je ono vjerojatno o čemu priča šaman naš. Okay. Ono što si ti bio rekao, kao da postoji, da je neka energija utkana u ovu čašu. Ne, meni isto fascinantno, mislim da sam barem tako učen, ne? Znači da... Kao kad ti kupiš neki lijepi predmet, odmah primiš što ti se sviđa, ti daješ ljubav njemu i onda on postaje tvoj. Znači to nije više strani predmet, bez obzira što nije proizved, što ne znaš čovjeka koga je proizvod. Ti si ga ono, usvojio, kako se zove, u svoju energiju. Ne? I sada pretpostavljam da tako nekako davanje te energije u te predmete, isto nekako tako ide. Mislim, ti ih sigurno voliš jer su tvoji, ali koliko ti direktno, kako se zove, kako vidiš to spuštanje energije u te predmete kao fizičke veličine ili kako zovem, te neke neizrečene veličine? Molim? Kažem, kao uljepšavanje svog okoliša, u smislu, recimo, meni je jako važno kad stvaram da sam u miljeju gdje sam svoj. A to su upravo situacije kad imaš puno predmeta koji su ti bliski, ne? Bliski su ti i osjećaš se ono, sretno, kako bi rekao, osjećaš se sretno među njima i poticajno ti je da ideš dalje sa tim stvaranjem. Da. To je To ne znači da se ti vezuješ za njih i da se ne možeš odvojiti, nego jednostavno ta sredina ti je stimulativna u tom smislu. Kao što je, recimo,
priroda stimulativna sama po sebi, tako u tom drugoj sferi stvarno nešto ima nekakav drugi kanal. Ja bi ti isto trebao reći kako to izgleda. Pa ne bi mi trebao, nego kako ti to vidiš, ne gledaj. Pa u stvari kod mene to, kako bi rekli, u stvari materijalno, ne? Ja iz nečeg tog nekog nezdravog tijela iznosim nešto što je nezdravo, crno, teško, debelo, smrdljivo ili kako god. I šaljem tamo gdje šaljem, ovisno gdje je mjesto slobodno, ne? Da li su to sad biće s drugih planeta, da li je to majka priroda, da li je to nekakav plamen, da li je to moje tijelo, pa onda dalje u nešto tamo da bi ja vježbao. U stvari u tom pogledu za mene je to materijalno, zato jer ja rukama iz nečijeg tijela izvlačim nekakvu šporkicu da bi poslije toga to tijelo bilo kao normalno, ne? Zdravo, prvobitno, ne? Da. Tako nekako. Dobro. Marko, jesi dobio odgovor? Pa kako se zove, jesam kao za sada, ne, ostalo stvarno može za poslije, za džemanje. Samo sam htio reći vezano za ovu interpretaciju i stvaralaštvo, ne, da samo sam se sjetio ovih momenata u džezu, ne, da je normalno prvo interpretirati, usvajati paterne i onda da poslije ih možeš razvijati kao moment improvizacije. I da to ima jako, jako slično veze sa energijama, ne, kao jer ti u džezu nakon nekog vremena sa improvizacijom možeš to zaživjeti, ono, baš proći, pustiti tu energiju. Kako? I dok vježbaš te ljudi čuju. Da, čujete, ali ti usvajaš, igraš se vježbanjem, reinterpretacijom toga, onda na kraju možeš i interpretacijom stvarati tu energiju, ali možeš i sam stvarati, kako zove, odmah note. To sam mislio kao tu nekako razliku, ali sve jako, kao proces učenja, to je improvizacija u džezu, jako sličan proces učenju, ja mislim, energija, općenito, ovih duhovnih, posjetilo me novo drvo. Sad ne znam, da li ti povezuješ to učenje joge i tih položaja sa tom učenjem improvizacije ili interpretacije i sviranja? To je kao za učenje, na primjer, sviranje instrumenta i improviziranje je potrebno znanje, doista. Ali da, povezujem to sa tim energijama. Da, mada ja nisam vješta, na primjer, ono, nisam džezer, nažalost, da ću jednom postati, ali povezujem to sa tim nekakvim energijama i to je dosta zanimljivo. Ovoga, kada se svira, na primjer, kad imaš nekakav nastup pred ljudima, ti ljudi jako utječu na to kako ćeš ti svirati. To je ono jako interesantno. I normalno i ti utječeš na njih i uvijek se nešto desi nepredvidljivo, dakle doista kao ta neka energija prožima to nešto, ne znam kako bi to opisala. Postoji tu to nešto, da, nekakva vibracija, ne znam. Meni je još zanimljivije kada već pričaš o glazbi, ono što su radili, ne znam da li si bio na koncertu prošli tjedan, onaj grill orkestra i ono što radi Nevena Radaković sa onim krio orkestrom, gdje je sama improvizacija, gdje nema ni nota, niti ono nekakve šeme, to je ono baš strašno interesantno. Dakle, sama energija. Znači, oni barataju nekako samom energijom koju onda pretvaraju u glazbu. I to nastaje u trenutku. Dakle, uvijek je ono iznenađenje. Mislim, stvarno je interesantno, da. Mogu to povezati sa tim nekakvim energijama. Mislim da smo mi prožeti energijama. Mi smo ono valjda energetska bića, ne znam. Cijeli svemir je energija, ne znam, vibracija možda. I sad ne znam, ne mogu to reći što je to točno, pa mi to zovemo energijom, ne znam, ili nečim. To se nešto desi. Jer mislim, meni je fascinantno to kod muzike, zato jer često likovnost ima nekakav kontekst značenja. Znaš, nekakav ono, predkulturu i svašta nešto. Da. Međutim, muzika nema to. Abstraktna je. Da, znači, jako, jako je abstraktna, a opet je doživiš. Znači, tipa ti kad dođeš neko pleme k vragu, ako pleme fušari u sviranju, ti skužiš da fušari. Znaš, jako je zanimljivo. Znači, ako nemaš nikakvo predznanje, pred nešto, dok znaš, u skulpturi uvijek možeš biti nekakva opća kultura, afiniteti, da, prethodni da, oko materijala i svašta nešto. Tako da, to je baš... Tvoju jednu zapasku ili izražavanje. Zapaska. To je dobro. Da, ako neko ne vjeruje u, ne znam, dajem banalan primjer što se tiče mene u nekakav energetski tretman.
ne postoji neko ko ne vjeruje u energetski tretman. Jer onaj ko stoji ispred tebe, ako je sposoban, muzičar, umjetnik ili što god, on će tebe ostati, znači mora proći kroz tebe. Sada ne, nisam mislila na vjerovanje u energetski tretman, nego vjerovanje kao takvo, samo vjera, kao, znaš, neko vjeruje u ovo, neko u ono, znaš, samo da. Ne u energetski tretman, nisam to mislila. Ok, ajmo sada džemati u razgovoru energetskom. Znači, jesi zadovoljan, želiš još nešto? Evo, Majo nam je otišao. Ako nema niko pitanja, možemo završiti. Ili želi još neko? Gotovo. Hvala najljepše. Evo, ja ću kao moderator se zahvaliti sudionicima, jer Majo je negdje nestao u datom trenutku. Dakle, hvala Branku, hvala Alfu. Hvala meni. Hvala tebi. Super. Hvala i...